Sada cijenjeni odvaženi gosti, na svečanu pozornicu dolazi predsjednik Republike Hrvatske i vrhovni zapovjednik Oružanih snaga Zoran Milanović. Gospodine predsjedniče Republike Hrvatske i vrhovni zapovjedniče Oružanih snaga, molim dopuštenje za početak svečanosti davanja prisege. Imate dopuštenje. Na zapovjed. Gospodine zapovjedniče, bojne za temeljnu vojnu obuku. Nastavite zapovjedanje postrojem. Na zapovjed! Za donošenje državne zastave! Pozdrav! Nadi! Stop! Pristupite davanju svečane prisege. Prisežem da ću se u obnašanju svoje dužnosti pridržavati ustava i zakona, da ću savjesno i odgovorno izvršavati službene zapovijedi, braniti suverenitet i teritorijalnu cjelovitost Republike Hrvatske, te poštivati i štititi temeljna načela slobode i jednakosti. Vrlo kratka i jasna. Spominje hrvatski ustav, hrvatski ustavni poredak, demokratski poredak kojim ste dužni služiti i štititi. Kratko i jasno. Ništa manje i ništa više od toga. Otuda sve počinje, tu sve završava. Stojite na remenima divova naših prethodnika koji su među rijetkima, koji su u zadnjih 50 godina u Europi imali vatreno krštenje. Vodili su pravi rat. I to ne samo krštenje, nego i sve ono što slijedi. I Golgotu i vječni život nakon toga. U sjećanju i identitetu jedne male, ali nama najvažnije jedine nacije, hrvatske nacije i hrvatskog naroda. Još jednom od srca čestitam na izboru i vjerujem da će mnogi od vas izabrati nakon ove obuke poziv, vojnički poziv koji je niti lak, niti jednostavan, posebno težak, ali nije za svakoga za odabrane. Živjeli domovini vjerni! Hvala vam, gospodine predsjedniče. Postrojba! Hvala posebno. Aj, super!